Ali Kada gledaš taj njihov roster, ok, pitanje kako može izgledati Risa Sher uh, odmah na startu uh, svoje karijere. Izgleda je super u predsezonskoj utakmici, što je nebitno, ali uh, jasno je da on ono, nije bez razloga izabran tako visoko i da, i da ima potencijal. Mislim da su dovele neke dosta zanimljive igrače. Uh, Dyson Daniels bi mogao i tekako, uh, lijepo pomoći Oh, može li on okay. biti starter uz Janga, ima li to smisla? Pa znaš šta, ja mislim čak da ima smisla zbog toga jer uh, čovjek može pogoditi šut izvana, njegova visina mu omogućuje da bude vrlo, vrlo dobar defensivac. I može biti taj primarni obranič na lopti što njima treba sad so, kad da. je Mare je otišao. Tako je, tako da mislim da definitivno ima, ima svoje mjesto unutra. Ja bi dalje volio vidjeti Bogdanovića kao šestog igrača koji ulazi. Prije nego i, ka, kao, kao i, ka, i, ka, i, da, nosi zapravo tu drugu jedinicu jer su tu dosta tanki. Drago mi je da vid kreći igra i nadam se da će igrati ako uđu u play-in. Ali ovo ka... Znaš, ono, kad, kad, to gledaš, to ima desetak... Ima, ima, ima. Des, deset i... NBA a, ima, ok. Ima 11, čak. Da. <laughs> ono ali, smal. ali, su ali s nemaju, nemaju i dalje nemaju i dalje, onaj top nije dovoljno težak. Dakle, vrh, vrh momčadi nije dovoljno talentiran Pa da, to je, to je njihov problem, što mislim, problem je Trae Young, koji je jednostavno ono, uh, on je logično da ga neće, da ga nisu tradali uh, iz te neke perspektive, šta je donio, šta se, šta se sve pokazalo, ali ovaj uh, veliki je pritisak na njega, veliki je pritisak, mislim da je ovo zadnja sezona u kojoj će se pusti da tako, pustit njega je. Pazi, sa ako, pogotovo ako, ako se Risaše pokaže već u prvoj sezoni kao nekakav uh, igrač koji može biti još i dalje rasti, znači opet ima, ima, imaš prvi pik koji ti može, znaš, prvi pik od prvog pika se nek, uvijek očekuje da nosi, da nosi franšizu u trenutku. Ako se pokaže da Risaše može nosi franšizu nekad, onda će se početi postaviti pitanje je li Yanga možda treba tradati. Oni imaju, ja se slažem na, uh, sa Frenchom, a i, mislim da si ti rekao, Bogdanović bi bilo super da je sa, kao šesti igrač, jer se men, ja volim ga gledati u takvoj mm. uh, uh, u takoj ulozi. Uh, čini mi se da uh, kad je uz Yanga da prvih par minuta je njegova napadačka funkcija apsolutno be, besmislena, jer Yang mora odraditi svojih prvih par napada, mora baciti koji lob kapeli i tako dalje. Ono što je zanimljivo da je njima došao Larry Nance koji uh, može, može, donijet donijeti dosta toga svakoj ekipi uh, u, u, to, ali oni imaju i kapel oko, i okongvu. I sada je problem gdje će Nance igrati. Ne može igrati baš na četvorci, može, ali ja bi ga više volio igrati, ja, ga, ja ga više volim vidjeti kao peticu. Uh, I sad dolazimo do, do, do važnog uh, pitanja gdje bih ja volio vidjeti Atlantu u ove sezone, odnosno postavu koja, Small ball, uh, koja bi mi dala barem nekakvu naznaku da se nešto bolje dešava je postava Daniels, Mar, ob, uh, Daniels Young, uh, uh, wow. Jalen Johnson Risa Share Larry Da, To je po meni petorka koja bi trebala imati dosta minuta u smislu jer mogu trčati... Imaju ten napadački potencijal, Jalen Johnson u ostalom se pokazao odličan na otvorenom terenu, Risa Sher tu može funkcionirati onda kao ta nekakva četvorka. I Bogdanović klupe. I, I Bogdanović klupe. Ja mislim da a, ako bi se oni više oslanjali na tu grupu igrača, pa onda ovako da Hunter onda bude taj uz Bogdanovića sklupe di ti, to je ok za klupu. U biti oni bi trebali i se kapele, ali neće uspjeti. E, eh, to bi bilo, oni, meni je to sada trenutno najveće opterećenje. Kapela u Kongu i onda još Nens, a trebao bi Trebaju treba ti igrati svih pet? Samo kapelu trebaš maknuti, sve je riješeno. To. Sve je riješeno, u kongu i, i Nens mogu podijeliti minute na petici. I ako si, ako, da se razumijemo, kapela je bio važan za, za, za Atlantu i on je odradio svoje dobre sezone za Atlantu. Ali mislim, ovo, ovo je, evo, kako si rekao, ova, ova petoka koja može super trčati i gdje dolazi Bogdanović, gdje dolaze Hunter, ja moram reći da je Nens starter i Okongu skupe, to je tih osam igrača, to je sasvim lijepo. To je lijepa, ako uvijek, uvijek pričamo o rotaciji od osam igrača, ti je važno, to je lijepa rotacija, ja bi to potpisao, ali previše mi dalje upitnika oko Atlante. Vidjet ćemo, bit će zanimljivo i prat na početku sezone, mi da će se tu odrediti. Ako oni slučajno upadnu nekakvu crnu rupu, na početku sezone, na, na, na našo, ako nakon na, na, prvi 20 utakmica budu imali tipa 7-8 pobjeda samo slučajno, Uf, moglo bi se tu, moglo biti novi potresa u, u toj, ekipi. Ja mislim da će se to dogoditi samo i isključivo u slučaju ozljede, ne u slučaju nekakvog... Samo kaže ako, ako what if, eh. A kad imaš ozljedu, onda stvari naše, ono se gledaju malo, ipak malo drugačije. Yeah. Meni ta ekipa ima smisla, mislim da će ići u over preko 36 pobjeda, ne u veliki over, ali... 37. A, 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 ha, i to, je, i to, je i dalje, over. To je, to je over. i dalje da, da. Je over. Ali... Da, istok je takav, da, da. zato što imamo ovih nekoliko momčadi koje su sigurni under. Mislim, ono, Trey Young kužiš koliko god, koliko god on ima svojih mana i dalje lik koji ti može utrpat četiri utakmice za redan, četres pojena i riješit sve četiri. Tako da, naš, ono, to je... Da, mjere, ja sam jen, skeptičan za sada više zato što ako nisu mogli Young, Mare, imali su Lani i, i tu... Našta, ja mislim da je Mare bio uh, da je mare bio problem dosta u toj cijeloj priči. I, hm. i po, po puno toga što smo čuli, mislim da njih dvojce jednostavno nisu kliknuli. Ok, to da. I van Sigur. terena. Ne, da, i da, moguće. Onda vrlo moguće. I, I zato je očito i došlo do, do ovih poteza. Jer pazi, ne, ne događa se baš često da upariš dva takva igrača i potrošiš toliko kapitala da bi doveo nekog i onda ga se riješiš nakon tako kratkog vremena. Da, vidjet ćemo Atlanta svakako će imati jednu sezonu gdje, gdje je to a ne bi im ne bi im dobro sjelo da ponovno imaju jednu, jednu borbu kako su imali prošle godine, odnosno da se opet nalaze na ovdje negdje oko deset mjesta, jer to bi u biti bilo još samo pokazati da, da i dalje stoje na mjestu.